Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati 5 osnovnih vježba kako bi izgradili svoj six-pack. To bi bilo to, ako želite imati six pack za mjesec dana, napravite ovo svaki dan i po 2 serije. Nadam se da ste uživali, ostavite like, subscribe, shareajte ga i za mjesec dana bit ćete zvijeri.